Adam, kada ništa na svijetu ne može vratiti dane prohuljalog ljeta, naš sjaj u travi i blještavo svijeta, ne treba tugovati, već tražiti snage u onome što ostalo i s tim živjeti. Zaboravimo, ne radi nas, ne radi zaborava. Zaboravimo da smo se voljeli, da smo se svađali i da smo bili krivi. Požurimo s danima i danima što će doći, požurimo sa svačanjima, sa svim što mu odvaja od tebe. Jednom će se vratiti i ubrati cvjetove koje smo zajedno mirisali i gazili, ali tvoje ruke bit će prekratke, a noge premorene da se vratiš. Bit će kasno. Možda ćemo se naći jedan put na malom vrhu života i neizrečene tajne. Htjet ćemo jedno drugom reći, ali proći ćemo jedno kraj drugoga kao stranci. Jedan skrenuti pogled bit će sve što ćemo jedno drugom moći dati. Zaboravit ću oči i neću promatrati zvijezde koje me na tebe neobično podsjećaju. Ne boj se, jednom će se zaljubiti, ali ljubit će i zato što ćete nešto na toj ženi podsjećati na mene. Ne otkrivaj svoje srce ljudima, jer u njima vlada kob i egoizam. Život je borba, nastoj pobijediti, ali ako izgubiš, ne smiješ tugovati. Cilj života je ljubav, a ona traži žrtve. Bio si moje veliko proljeće, uspomena koja će dugo živjeti u budućnosti, koje ću se sjećati. Osjećat ću tugu jer sam tebe voljela, bit će to ironija tuge. Nestaće sjaj u travi, nestaće veličanstveno svijeta, ostaće samo blijeda slika.